Lijep pozdrav, dragi moji gledalci i slušalci. Hvala vam što pratite još jednu epizodu podcasta Žene, nauka, biznis. U današnjoj epizodi ću se osvrnuti na predispozicije žena i muškaraca za karijere u nauci i inženjerstvu. Kada govorimo o problemu manjka žena u naučnim i tehnološkim sektorima, navodimo brojke koje govore koliko je žena zaposlenih u ovim branšama. Hajmo pogledati problem malo dublje, od samog korijena. Na ideju da govorim o ovome sam došla prilikom razgovora sa jednom kolegicom koja mi je rekla da se njoj čini sasvim logično zašto je tako mali broj žena u STEM karijerama. I to zbog toga što žene imamo razvijeniju desnu stranu mozga, a muškarci lijevu. Pa nam logično razmišljanje je baš jača strana. Odlučila sam malo istražiti ovu temu i pokušati naći odgovor na pitanje je li tačno da su žene biološki predodređene za humanističke nauke, umjetnosti i tako dalje, a muškarci za inženjerstvo, programiranje, prirodne nauke i tako dalje. Počnemo od toga što uopšte znači desna i lijeva strana mozga. Desna strana mozga je dakle zadužena za kreativnost, intuiciju, umjetnost, neverbalno izražavanje, emocije, muziku i maštu, dok je lijeva strana mozga zadužena za logičko i analitično razmišljanje, verbalno izražavanje i činjenice. Prema teoriji dominacije desne ili lijeve strane mozga, svaka strana mozga kontroliše određene zadatke koje mozak izvodi, te su, na primjer, osobe sa dominantnom lijevom stranom mozga logične, analitične i objektivne, dok su osobe sa dominantnom desnom stranom mozga intuitivne, osjećajne i subjektivne. U psihologiji je ova teorija bazirana na lateralizaciji moždanih funkcija. Mozak je sastavljen iz dvije hemisfere, od kojih je svaka zadužena za određene zadatke. Teorija o dominaciji desne ili lijeve strane mozga potiče iz 1981. godine i za nju je Roger Sperry dobio Nobelovu nagradu. Međutim, moderna istraživanja su pokazala da mozak ne djeluje na taj način, nego da obje strane surađuju na svim zadacima. Dakle, teorija o dominantnim stranama mozga nije tačna. Također je pokazano da se najbolji rezultati u recimo matematici postižu kada obje strane mozga surađuju. Istraživanja iz 2015. godine su pokazala dakle, da teorija o dominaciji desne ili lijeve strane mozga kod ženskog ili muškog spola također nije tačna. U tom fMRI istraživanju je pokazano da ni muški ni ženski spol ne koriste dominantno desnu ili lijevu stranu mozga, nego da se uvijek dešava kombinacija obiju strana. Ono što je sada naučno potvrđeno jeste da se mozak razvija od rođenja pa do nekog trenutka u starosti kada se dalje ne razvija, nego sive ćelije počinju da odumiru. Dakle, svaka nova vještina koju naučimo oblikuje naš mozak i to vrijedi podjednako i za muškarce i za žene. Ako kao djevojčica, na primjer, nismo imale Lego kocke, da se s njima igramo, nećemo imati isti prostorni trening, odnosno prostorne osobine kao osobe koje su se igrale sa, na primjer, Lego kockicama, ali ako počnemo raditi te zadatke ponovo i ponovo, sve više ćemo se poboljšavati tim zadacima. Neuronske putanje se mijenjaju, postaju automatske i zadaci postaju lakši. Matematika se smatra ključnom za uspjeh u nauci i inženjerstvu. Dok su kroz historiju dječaci bili uvjerljivo bolji od djevojčica u rezultatima iz matematike, u zadnjih nekoliko decenija se taj jaz smanjuje. U Americi djevojčice sada imaju nešto bolje ocjene iz matematike i prirodnih nauka nego dječaci. Pogledajmo neke podatke iz Bosne i Hercegovine i nekih drugih europskih zemalja. Program za međunarodnu procjenu učenika, PISA, ima za cilj da vrši evaluaciju obrazovnih sistema širom svijeta, procjenjujući koliko su 15-godišnji učenici na kraju svog obaveznog obrazovanja stekli ključna znanja i vještine koje su neophodne za puno učešće u modernom životu.
PISA istraživanje se fokusira na osnovne predmetne oblasti kao što su čitanje, matematika i prirodne nauke. U Bosni i Hercegovini je prosječni rezultat dječaka u čitanju niži od prosječnog rezultata djevojčica, a razlika iznosi oko 30 bodova, što je u skladu sa OECD prosjekom, to jeste sa prosjekom za europske zemlje. S druge strane, razlika u matematici iznosi oko 3 boda u korist dječaka, dok razlika među spolovima u rezultatima iz prirodnih nauka u Bosni i Hercegovini ne postoji. Generalno, prosječna postignuća učenika u matematici, čitanju i prirodnim naukama u Bosni i Hercegovini su ispod europskog prosjeka. Anketa o radnoj snazi u Bosni i Hercegovini iz 2020. godine kaže da rodni jaz u zaposlenosti između žena i muškaraca u dobi od 20 do 64 godine iznosi 25%. Dakle, zaposlenih je negdje oko 40% žena u toj dobi i 65% muškaraca. U području informacija i komunikacija najveći broj zaposlenih osoba je u starosnoj grupi od 25 do 49 godina, gdje je ujedno i najveća razlika u spolu zaposlenih. Naime, u toj starosnoj grupi u području informacije i komunikacija je zaposleno 2 puta više muškaraca u odnosu na žene, što je ujedno i omjer ukupne zaposlenosti u ovom području djelatnosti u 2020. godini. Što se tiče osoba zaposlenih na poslovima istraživanja i razvoja, muškarci prednjače u prirodnim naukama za 19 bodova, inženjerstvu i tehnologiji za 155 bodova, žene prednjače u medicinskim i zdravstvenim naukama za 76 bodova, poljoprivrednim naukama za 15 bodova, društvenim naukama za 8 bodova i humanističkim naukama za 76 bodova. Zanimljivo je spomenuti i to da je 87% muškaraca i samo 13% žena prijavilo patente u razdoblju od 2018. do 2020. godine. Upravljačku strukturu 10 najviše rangiranih kompanija na berzi u Bosni i Hercegovini u 2020. godini je činilo 17% žena i 83% muškaraca, što znači da je samo jedna kompanija za predsjednicu imala ženu, dok su ostalih 9 kompanija predsjednici bili muškarci. Ako sada pogledamo Sloveniju, u Sloveniji je prosječan rezultat dječaka u čitanju niži za 42 boda. Prosječna europska razlika u matematici između dječaka i djevojčica je oko 5 bodova u korist dječaka, dok su oni u Sloveniji izjednačeni. Što se tiče prirodnih nauka, u Sloveniji djevojčice imaju bolji rezultat od dječaka za 10 bodova, dok je europski prosjek 2 boda u korist djevojčica. Što se tiče najuspješnijih učenika u matematici i nauci, 1 od 4 dječaka, dakle 25%, će se odlučiti da radi kao inženjer ili naučnik, dok će se 1 od 7 djevojčica, dakle 14%, odlučiti za ove branše. Ali ovaj rezultat nije statistički značajan. 1 od 3 djevojčice, dakle oko 33%, i 1/8, to jeste 12,5% dječaka, među najuspješnijim se planira odlučiti za zdravstvene poslove. Što se tiče IT struke, negdje oko 9% dječaka i 1% djevojčica se planira usmjeriti u ovu branšu. Ako pogledamo recimo Njemačku, jaz u čitanju između dječaka i djevojčica je 26, što je manje od europskog prosjeka. Dječaci su bili bolji od djevojčica za 7 bodova u matematici, što je više od europskog prosjeka, a izjednačeni su u prirodnim naukama. 1/4 dječaka i 1/8 djevojčica žele raditi kao inženjeri ili naučnici, dok 7% dječaka i 1% djevojčica žele raditi u IT sektoru. Dakle, vidimo da su rezultati u matematici i prirodnim naukama skoro izjednačeni za oba spola. Zašto se onda tako mali broj djevojčica, odnosno djevojaka, odlučuje za karijere inženjerki ili karijere u IT sektoru? Pogledajmo kognitivne razlike spolova.
Kao što smo već vidjeli, razlika u uspjehu u matematici između dječaka i djevojčica školskog uzrasta uopšte skoro da više ni ne postoji. Istraživanje iz 2004. godine je pokazalo da nema razlika u prosječnom IQ, te da nijedan spol, ni muški ni ženski, nije inteligentniji. Druga istraživanja su pokazala da muškarci i žene imaju različite jake i slabe kognitivne strane. Dječaci, na primjer, su bolji u zadacima gdje se treba koristiti prostorna orijentacija, vizualizacija i neki kvantitativni zadaci, dok djevojčice bolje performanse pokazuju u testovima koji uključuju verbalne vještine, memoriju i brzinu percepcije. Jedan od najvećih jazova je dakle u tim prostornim vještinama koje mnogi ljudi povezuju sa uspjehom u nauci i inženjerstvu, iako nije dokazana povezanost između njih. Čak i ako su te prostorne vještine ključne za uspjeh u nauci i inženjerstvu, istraživanja su pokazala da se te vještine veoma lako mogu poboljšati vježbanjem. Dakle, slabe ili nerazvijene prostorne osobine mogu spriječiti djevojčice da se odluče za matematičke ili naučne karijere, a ove vještine se mogu relativno lako brzo poboljšati. Često se zna reći da je biologija naša sudbina. Međutim, ne bismo se baš složili s tim. Biologija nije sudbina. Ženski i muški mozak se zaista razlikuju, ali na koji način ta razlika utiče na kognitivne sposobnosti nije još uvijek jasno. Istraživači se slažu da hormoni kao razlog za manjak žena naučnica ima slabije dokaze nego da je to zbog preferenciji različitih spolova te sociokulturnih utjecaja. Različita brojčana prisutnost žena u naučnim i inženjerskim poljima u različitim kulturama i periodima također podržava ulogu socioekonomskih faktora pri objašnjavanju spolnog jaza u ovim poljima. Prije 30 godina broj dječaka nadarenih za matematiku je bio drastično veći od broja djevojčica nadarenih za matematiku nego što je danas, a ta promjena se desila mnogo brže nego što bi se moglo desiti genetskim putem, što govori da se vjerovatno radi o socioekonomskim uslovima. I treća stvar koju bih voljela istaknuti je da naučnici i inženjeri nisu nužno oni koji su imali najbolje rezultate iz matematike. Dakle, broj dječaka koji su ostvarili bolje rezultate iz matematike je mnogo veći od broja djevojčica i neki naučnici pretpostavljaju da je to razlog za mali broj žena u određenim naučnim i inženjerskim poljima, ali ova logika ima dvije mane. Prvu činjenica koju sam već spomenula, a to je da se broj djevojčica nadarenih za matematiku u zadnjih 30 godina drastično povećao. Broj žena u fizici, kompjuterskim naukama i inženjerstvu je sasvim malo porastao. To jeste, manji broj žena se odlučuje za STEM polja nego što je to bilo za očekivati na osnovu broja djevojaka koji su se poboljšale, odnosno koji imaju izuzetne rezultate iz matematike. Istraživanje iz 2005. godine je pokazalo da STEM polja nisu ispunjena individuama koje su bile izuzetne u matematici. Manje od 1/3 muškaraca koji rade kao inženjeri, matematičari, fizičari ili kompjuterski naučnici je imalo nadprosječne rezultate iz matematike, dok je više od 1/3 njih imalo rezultate iz matematike ispod prosječnih. Dakle, veoma visoki rezultati, odnosno ocjene iz matematike, nisu nužno uslov za uspjeh u nauci i inženjerstvu. Da li je možda razlog to što djevojke ili žene jednostavno nisu zainteresovane za karijere u inženjerstvu i nauci? Mnogo djevojčica i žena su izjavile da nisu zainteresovane za nauku i inženjerstvo. U anketi koja je provedena 2009. godine u Americi među omladinom od 8 do 17 godina, 24% dječaka i 5% djevojčica su rekle da su zainteresovane za ova polja. U drugom istraživanju, 74% dječaka i 32% djevojčica u dobi od 13 do 17 godina rekli su da su zainteresovani za kompjuterske nauke.
Čak i među djevojkama koji su postigle izuzetne rezultate u matematici, većina se ne odluči za STEM područja, nego se odluči za humanističke nauke, društvene nauke i tako dalje, dok se za IT sektor, inženjerstvo, prirodne nauke i tako dalje odlučuju većinom muškarci. Interes za neko zanimanje je uslovljen brojnim faktorima, jedan od kojih je vjerovanje da neko može biti uspješan u nekom zanimanju. Pokazano je da djevojčice imaju niže samopouzdanje svojim znanjem matematike nego dječaci. Razlike u samopouzdanju u nauci i inženjerskim predmetima među spolovima počinje u osnovnoj školi, raste u toku srednje škole i fakulteta, gdje djevojčice stalno izražavaju manje sigurnosti u svoje matematičke i naučne sposobnosti od dječaka, dok dječaci svoje samopouzdanje u tim poljima jačaju razvijanjem relevantnih sposobnosti. Ono što mi je izuzetno zanimljivo je sljedeći rezultat. U skoro svakom obrazovnom sistemu, uključujući i Bosnu i Hercegovinu, djevojčice su izrazile veći strah od neuspjeha od dječaka, a ovaj rodni jaz bio je izuzetno veći među studentima sa najboljim rezultatima. Obzirom da očigledno djevojčice, djevojke i žene nismo manje sposobne za razumijevanje oblasti koje su potrebne za nauku i inženjerstvo, ali se više bojimo neuspjeha, dok je u tim oblastima preciznost i tačnost jako važna i nema baš puno prilike za pokušaj i pogrešku, ili nam se bar tako čini, onda vjerovatno djevojčice i općenito žene razmišljamo da je bolje izabrati nešto u čemu je manja mogućnost greške, što je manje rizično. Tako da je vjerovatno ta situacija psihološka i možda također i socijalno uslovljena. Ovo se slaže i sa razgovorima koje sam do sad obavila sa mojim gošćama, koje su već bile ili će tek biti u podcastu. Uvijek nekako dođemo do toga da se mi žene više bojimo. Ne u smislu da smo manje hrabre, jer nam hrabrosti sigurno ne nedostaje, ali da previše razmišljamo i brinemo. Jedna buduća gošća mi je upravo tim riječima rekla da se nije htjela baviti eksperimentima i opremom, da su to većinom muški radili, jer ona ne zna šta bi uradila kada bi nešto od toga pokvarila. Ne zna kako bi podnijela tu situaciju, dok se oni toga uopšte nisu bojali. Također, ja sam sama imala strah od fizike, iako sam bila zaista odlična učenica, ali nekako sam mislila da je fizika previše teška da bih ja to shvatila, da bih u njoj uspjela. Kada sam počela shvatati da se sve može postići ako se dovoljno potrudimo, ako učimo sistematično i opušteno i vjerujemo u sebe same, počela sam postizati mnogo bolje rezultate na fakultetu. Vjerovanje da neka osoba može uspjeti u STEM oblastima je važno, ali nije jedini faktor u tome da li će neko biti zainteresovan za STEM karijere. Mnoga djeca razviju osjećaj da neko zanimanje nije primjereno njihovom spolu. Recimo, djevojčice više vole da rade nešto što ima direktan utjecaj na društvo. STEM poslovi se baš ne smatraju kao neko zanimanje koje direktno doprinosi društvu, dok medicinska zanimanja ili, na primjer, psihologija i tako dalje imaju direktne posljedice na društvo. Što se tiče mišljenja da STEM, odnosno nauka i inženjerstvo, ne imaju direktne posljedice na društvo, to je po mom mišljenju izuzetno pogrešno, posebno u današnje vrijeme. Današnje društvo je jako digitalizovano i malte ne za sve što radimo imamo aplikaciju. Pa za razvijanjem aplikacije ne utječemo direktno na sve ljude koji koriste te aplikacije, a posebno na djecu koja će provoditi sate i sate koristeći tu aplikaciju. Razvojem neke aplikacije koje onda koristi desetine hiljada korisnika utječemo na živote svih tih ljudi, jer svaka nova opcija koja se doda u aplikaciji uvodi nešto novo u svakodnevnicu korisnika te aplikacije. Uzmimo za primjer aplikacije za rezervisanje smještaja, prijevoza, odmora i tako dalje. Na koliko osoba s tim recimo utječemo? Prije je to bilo izuzetno teško, osim kroz neke agencije. Dakle, ako smo htjeli rezervisati odmor, morali smo to raditi preko neke agencije.
Međutim, danas, zahvaljujući nauci i tehnologiji, sve to imamo na dlanu. Pa zar nije vrijedno da dio te cijele priče budemo i mi žene? Da i mi damo svoj doprinos razvoju tehnologije koja će utjecati na brojne korisnike? Bez obzira na nisku zainteresovanost djevojaka i žena za nauku i inženjerstvo, u poređenju sa dječacima i muškarcima, skorija istraživanja su pokazala da postoji način da se poveća interes djevojaka za STEM područje. Jedan od tih načina je i ovaj podcast u kojem mi, žene koje radimo u ovim oblastima, predstavljamo svoje karijere te kako izgleda život jedne žene, inženjerke ili programerke. Zato vas pozivam da i dalje gledate epizode podcasta na YouTube ili ih slušate na Spotify. Dok, na primjer, šetate, obavljate svakodnevni poslove i tako dalje, stavite slušalce u uši, pustite podcast na Spotify i uživate. Zapratite YouTube i Spotify kanal podcasta te naše profile na Instagramu i TikToku. I na taj način nas podržite u misiji širenja dobrog glasa o karijerama u STEM područjima za žene. Do naredne epizode, lijep pozdrav!